započećemo ispovijed ću vjere, apostolsko vjerovanje. Vjerujem u Boga Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sinova jedinoga Gospodina našega, koji je našeg od Uskrega, rođen od Marije Djevice, mužen pod Poncijem Pilatom, raspet u broj pokopan, zašao na pakao, treći dan uskrsnu od mrtvih, zašao na nebesa, svijeti desnu Boga Otca svemogućega, od onog će doći suditi živi i mrtve. Vjerujemo Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoj, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Molimo Gospodina da nam umnoži vjeru. Po milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Molimo ga da nam učvrsti nadu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Gospodin s Tobom, blagoslovljena i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zavjet čistoće obvezuje redovnike i redovnice da čista srca, nepodijeljena srca pripadaju Bogu. Temelji se u Evanđelju kada je Isus apostolima kazao da ima onih koji se radi kraljevstva nebeskoga odriču najnormalnije stvari, najnormalnijih osjećaja i posvećuju se Bogu živeći bez žene, bez vlasništva i u poslušnosti. Čistoća ne obvezuje redovnika samo da se redovito kupa, da pere ruke, to je obredno pranje. Redovnik u čistoći srca svoje misli, osjećaje, svoj život usmjeruje prema Bogu, slijedeći Isusa Krista, baš kao što ga je Marija slijedila. Marija je bila izuzetno oslobođena svakoga grijeha i svakoga zla i za nju znamo da je bila čista djevica i prije poroda i u porodu i poslije poroda i redovnik baš upravo tu vrlinu i tu krepost kojom je Bog obdario svoju majku i svoga sina pokušava u svom životu ostvariti zavjetom čistoće.
Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti Tvoja, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Isus je onaj koji je pozvao one koji žele biti savršeni da ostave sve i pođu za njim. On koji je bio tak, on koji je bio poslušan svoj nebeskom ocu, on koji je bio čist od svake ljage grijeha kao Božji sin. On koji je bio siromašan, taj sam je rekao, i lisice imaju svoje jasline, i ptice nebeske imaju svoja gnijezda, a sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio. Zato svi utemeljitelji redova slijedili su ta tri Isusova savjeta, da bi mogli što savršenije nasljedovati njega i živjeti poput njega. Pa i oni koji su već bili u redovništvi zajednica, poput svetog Ante, koji je bio u redu Augustinac, sveti Dominik isto tako, nije ih zadovoljavao toj način života. Stoga su se okrenuli i pošli drugim pravci, ostavivši sve. I ono što su stekli i posjedovali, da bi mogli udjeliti onima koji su potrebni. Zapravo, najveći siromasi među redovnicima i redovnicama možda su najviše sredstava obrnuli. Sjetimo se samo majke Terese. Blažene majke Terese, koja je Bog zna koliko donacija primila. Jer ona je bila ona koja je davala sve, koja je dijelila sve i na taj način izvršavala savjet svetoga siromaštva. Evo mi se sad upućujemo prema našemu širokom prijeku. To su nekoć davno, kad u Hercegovini je bilo apsolutno siromaštvo, fratri podigli iz grada. Da bismo danas mi, oni su svojim siromaštvom, išli su po cijeloj Europi, tražili pomoć, da bismo mi danas mogli uživati plodove onoga što su oni uradili i čega su se odrekli. To je pravo Isusovo siromaštvo. Ne biti navezan na ovozemaljske stvari. Dugo sam, braćo i sestre, svećen. I obišao sam Bog zna koliko je obitelj. I mnogo puta sam sreo. Jako bogate, izgrađene kuće, nema šta nema, od materijalnih stvari, ali nema sreće. Isus nam je naš učitelj rekao, i rekao budite siromašni. A stara naša poslovica u Hercegovini, urđa u stanju i duša se gubi. Čovjek treba raditi da stekne normalne uvjete života, da završi školu, da ima posao, da rad u svojoj ruci od toga živi. Ali Isus kaže, ne živi čovjek samo u kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. To je plan i program kršćanskog života. Evo mi sada polazimo uz ovu stranu i ne živimo samo u kruhu. Jer ovo su uvjeti kad bi čovjek trebao tražiti hlad, raslađenje, da pije hlad, da se rahladi, da uključi klima, a mi vješite neki bosi, idemo u stranu, uz ovu stranu,
molimo se svojoj nebeskoj majci, tražimo jednu širu zaštitu, ne samo skloniti se uklad od žege sunca, već da nas ona prati kroz cijeli naš život, i nas i naše obitelji. Neka nam moto onoga što su mnogi redovnici i redovnice zavjetovali i trebaju živjeti, na taj način zavjetovali siromaštvo, neka nam bude moto našega života, ne živi čovjek samo u kruhu, nego u svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Uputimo se gore uz ovu našu stranu od planca, uz naš brijeg, da bismo čuli Božju riječ, da bismo je primili u svoje srca, da bismo izdali na udar po njoj i od nje živi. Jer samo na taj način, draga braće i sestre, ovaj je narod opstao ovdje, na ovim prostorima, našem širokom brijegu i cijeloj Hercegovini. I budućnost zagarantirana, sigurna je, samo ako tako budemo živiti. Neka nas blažena djevica Marija na nebu uznesena prati, pomaže i zagovara. A sada uputimo se i pođimo prema brijegu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Za sve bolesne i siromašne, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu
Dragi vodočasnici koji ste sudjelovali u ovoj današnjoj procesi, evo prošli ste od navještenja Blažene Djevice Marije do crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije, od Pecare do Širokog Brijega zajedno s našom Širokobriješkom Gospom. Da vas je kojim slučajem promatrao neki prolaznik koji nije vjernik, kako koračate iza kipa, kako slano molite i pjevate, možda bi pomislio kako su ovi ljudi malo zaostali. Na početku 21. stoljeća okupljati se oko kipova, padati pred njima na koljena, ostavljati svoje dragocijenosti kao znak predanja, i to u vremenu kada ljudi hodaju po svemiru, kada i najmanja djeca igraju se sa suvremenom tehnikom. Što je to što nas tako veže s Gospom? Je li to samo neka tradicija koju se lako osloboditi? Istina je, braćo i sestre, mi častimo i kipove i slike svetaca, pogotovo Blažene Djevice Marije, ali ne častimo ovo drvo, nego osobu koju ovaj kip predstavlja. I zato kroz cijelu našu povijest Marijine slike i kipovi stoje na počasnim mjestima, kako u našim domovima i crkvama, tako i na mnogim drugim mjestima. Jer volimo onu koje te slike i kipovi predstavljaju, jer osjećamo da joj tako časno mjesto i pripada. Kada izrečemo riječ Majka, moramo pomisliti na Mariju, jer ona je rodila Isusa iz Nazareta, koji je nazočan u svim našim crkvama i kojega svakodnevno primamo u svetoj pričesti. Zato je ona naša Majka, jer u nama struji život njezinoga Sina. Ona ga je rodila, ona mu je bila učiteljica, ali i učenica. Svaku njegovu riječ pohranjivala je u svome srcu. Zapravo, on sami Bog je živio u njezinome srcu. Ta djeca koju mi zovemo Marija, tako postane put po kojemu Bog dolazi čovjek. Zato, brate i sestro, i onda kada se osjećaš skrvan od teške boli i problema, i kada pomisliš da život nema smisla, kada te razočaraju ljude, a o Bogu misliš da je od tebe daleko, ako pokušavaš, ona će te odvesti Isusa. Uzmi u ruke krunicu i razmišljaj o svome spasitelju. Usazu će sigurno osjetiti želju i ljubav Blažene Djevice Marije. Po Djevici Mariji ti ćeš doći bliže Isusu, a tad će te Isus blagosloviti i čuvati. Ona vas neće odvesti nikom drugom osim Bogu. Kao što je po Mariji Bog došao ljudima, tako isto po Mariji i mi možemo doći Bogu. Zato, ako želimo Boga, ako želimo biti Boži, samo ljubimo Mariju i nećemo se izgubiti, jer ko Mariju ljubi, taj se nikada ne gubi.
Thank you.